Činjenica da je ovaj koncert rasprodan više od mjesec dana unaprijed. Činjenica da smo karte postavili za inače hrvatsku glazbu neuobičajeno visoke cijene, dakle ulaznice su koštale između 150 i 200 kuna ovdje u Zagrebu i upravo su najskuplje ulaznice i prve bile prodane, govori da u usporedbi sa ostatkom glazbene scene Oliver ima po sebi jedinstveni status, ali ne po tome da li njega publika voli ili ne, nego publika voli jednostavno dobre stvari. Na ovom svijetu bilo bez ičeg san i držem cilim tilom. Pripreme ovog koncerta, ne znam da li nekoga to može zanimati. Ljudi misle ono Oliverove pjesme, pa to svi već znaju, svi pjevaju, to je sve već izvedeno. Zašto se ponavljati, to su me par puta pitali. Ali vjerujte, to je svaki put je to jedan novi izazov. I sa takvim umjetnikom kao što je Oliver je svaki trenutak interesantan, jer je nepredvidiv, svaka njegova harmonija, svaka njegova riječ izgovorena je uvijek nova, ima jednu divnu dušu koju ne može baš svako ni prepoznati. Evo, ja sam imao tu čast i na neki način sam privilegiran da sam odabran da mogu biti uz njega i napraviti jedan lijepi vremenski period koji je mene jako puno nadahnuo i dao mi puno energije. Dva mjeseca u jednoj sobi sa klavirom i počeo je rad. On je pio čaj. Pušilo se puno cigareta. I jednu po jednu pjesmu smo pokušali na jedan novi način interpretirati. Ja sam to slušao, nešto sam snimio na mini disk. Za 10 dana smo se opet našli. Pozvali smo dragog kolegu, malo mlađeg od mene, Ante Gelu, divnog čovjeka, prvenstveno i odličnog muzičara, s kojim dijelim sve ove aranžmane. I nas trojica smo to počeli nekako rađati novi jedan aranžmanski vid cijelog ovog koncerta koji ćete večeras čuti. Moja sreća, moja radost, moja tuga. Happy, good morning.
prošlo je more, ja sam potrošio ljubav bez bola, bez grija. Često je zapravo, barem zaključak koji, po kojem se ja vodim i po nekim tezama kojima je apsolutno svi projekti i različiti grafikoni kojima analiziram našu industriju, pokazuju da je kriza repertoara, kriza je izvođača, pa čak i možda autorskih ambicija prvenstveno, a najmanja kriza postoji ili gotovo uopće ne postoji kod publike. Publika u Hrvatskoj koja prati glazbu, publika svejedno da li u Zagrebu, Puli, Splitu, Osijeku ili bilo kojem drugom gradu, u Rijeci, Opatiji, iz ne samo projekata koje ja radim, nego koji su jednostavno postali uspješni ili neuspješni, govori da publika vrlo dobro zna što je dobro, što želi i da su spremni platiti adekvatne cijene. Zbog tog saznanja nam upravo to i omogućava da radimo vrhunske, dobre, beskompromisne produkcije. Mi u ovom koncertu nismo napravili niti jedan kompromis. Jednostavno, koncert će trajati oko 3 sata, uvježbavaju se simfoničari, gostujući su tu glazbenici, Oliver kao prvi pjevač Hrvatske je apsolutno puni angažman i publika odgovara i prema tome sve se može napraviti kvalitativno u korelaciji sa i financijskim rezultatima. Tako da, meni je jedino žao što osim Olivera i njegovog prijatelja Džibonija i tu možda ponekad iskrsne netko s kime bi se ostalo moglo ozbiljno raditi, nažalost naša scena nema više nikoga ko bi mogao ući u taj krug, ali prvenstveno po ambicijama i po svojim nekakvim sposobnostima da se te ambicije realiziraju. Upravo po tome i Oliver jedinstveno, meni je nevjerovatno zadovoljstvo da čovjek u tim godinama svaki puta ima još novu ambiciju, još želi nešto novo, još želi nešto više i onda se dosta lako dogovorimo i to zapravo realiziramo. Jer ponavljam, publike dobre ima i to koliko god hoće u bilo kojem gradu ove zemlje. Zbog toga ne želim, sve sam svoje prošao, bez broje veći zajona, bez broje slijepih kulica. Zbog toga ne želim, o ne, u šta sam se pretorio. Sretan ili nesretan, ja samo jedno znam, ljuda sam želio, ne bi tako uvenuo, starim ja, a u ljubav mjere nema. Svoju djecu sam sanjao, njenim imenom nazvao, starim ja, a o ljubav vjere nema. Starim ja, a o ljubav vjere nema.
Dečki, struja, ko mi je za lampice za orkestar? Ko je struja? Trebam struju, tu su pulteri sa lampicama, vidiš ovo. Gdje to treba osvjetliti? Nakon našeg prvog susreta, mislim uoči ovog koncerta prije 2 mjeseca, Oliver je otišao svojim putem, svojim obavezama, ja sam se bacio na posao i Ante i počeli smo pisati sve te ideje koje smo se nekako dogovorili, bili smo telefonski povezani i naravno sve je to trebalo zapisati na papir, aranžmanski, i imali smo u vidu da će to izvesti veliki simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije uz dupine, prateći bend Olivera, back vokale u još par instrumentalista. Dakle, sve skupa 71 čovjek i svaki taj čovjek treba imati određeni notni zapis da zna, odnosno ne određeni, nego točni notni zapis da bi znali to sve zajedno spojiti u jednu zajedničku tkivu. Hrvatske radiotelevizije, mogu reći da je Hrvatska radiotelevizija pristupila vrlo ozbiljno ovom projektu, uključila se u projekt sa 2 reportažna kola, ukupno 10 kamera, i za razliku recimo od Porina i Dore gdje se radi maksimum TV produkcije sa otprilike 13 kamera, mogu reći da smo otprilike pokrili objektivom gotovo svaki dio pozornice, da smo imali generalnu probu u punom sastavu, što je vrlo gotovo
nikad se to još nije dogodilo, ja mislim, u Hrvatskoj. I nadam se da će to podići standarde kao što Oliver podiže standarde inače u produkciji glazbe, pa tako i u nekakvom pristupu TV produkcije i snimanju koncerata uopće u Hrvatskoj. Htio bih također se zahvaliti ovim putem i nadam se da će to ostati zabilježeno, da ekipa koja radi na ovom koncertu od kamermana, miksera, slike i ostalo tehničkog dijela ekipe je zaista ono reprezentativan i to su najbolji ljudi i ekipa u Hrvatskoj i nadam se da ćemo, odnosno to ćete vi sami možda zaključiti, da je posao koji smo napravili bio dostojan barem dijelom svjetske produkcije. Ja bih volio da ovaj veliki trud bude zabilježen negdje i možda u nekoj drugoj državi, ne samo u Hrvatskoj, Sloveniji. Možda da sa takvim projektom možemo parirati svjetskim umjetnicima i da se pokažemo u najboljem svjetlu. To je moja želja, jer mislim da ova glazba to zaslužuje. Da ima našeg nazovimo to mediteranskog potpisa, pitka je, pjevna je, vrlo su lijepe riječi i imamo izvrsnog, izuzetnog solistu kojeg treba u najboljem smislu iskoristiti. Chantez-vous.